Mini nogomet je sport namijenjen isključivo rekreativcima koji uz svakodnevne obaveze u školi, na studiju ili poslu od sada mogu sudjelovati na službenom natjecanju, postati prvaci svoga grada, boriti se za naslov prvaka Hrvatske, ali i ostvariti svoj san i nastupiti za reprezentaciju Hrvatske, te se s pravom mogu osjećati kao profesionalci. Mini nogomet ko sam djeluje već 2 godine kod nas. Znači ova reprezentacija se slagala ovu cijelu godinu, gdje smo imali ciklus selekcija iz raznih liga, iz cijelih dijelova Hrvatske, gdje smo izabrali na kraju krug igrača koji su išli na Europsko prvenstvo. Probali smo izabrati što bolje, koji će se uklopiti našu taktiku i sistem igre i evo, nadam se da smo u tome uspjeli. Koje godište dominira u reprezentaciji? Pa godišta ima raznih, znači od 86. 7. do 77. Kada pričamo o kriterijima koje jedan mini nogometaš mora ispunjavati kako bi postao dio momčadi, oni su... Kriteriji su najbitniji da su svi igrači amateri. Znači igraju amatersku ligu koja se zove Mini nogometna liga Hrvatske. Znači niko ne smije biti u prvoj, drugoj velikoj lizi, ne smije biti futsal igrači, takvi ne mogu nastupiti na europskom prvenstvu ni bilo kojem natjecanju koje je zvanično u tome sportu. Mini nogomet nije futsal. On je kategorija za sebe, a sama ideja dolazi od Rumunja koji na kraju krajeva i vladaju ovim sportom. Prije 3 godine kontaktirali su me gospoda iz Češke i Rumunjske, dakle moji kolege koji predstavljaju njihove saveze sa ovom idejom. I tu smo krenuli, dakle prije 3,5 godine, uključila se Slovačka i Grčka, dakle to su bili prvi 5 zemalja koji su biti pokrenuli mini nogomet. I bila ideja da ljudima koji rade, studiraju, omogućimo da se osjećaju kao profesionalci. Dakle, da nastupaju za svoju zemlju, da igraju u klubovima koji će se boriti za naslove prvaka svojih država i tako je to krenulo. Nismo naravno očekivali da će u tako kratkom roku se toliko puno zemalja priključiti. Danas nas je 29 zemalja iz cijele Europe, osnovan je Svjetski savez, tako da već sada igra nekoliko milijuna ljudi širom svijeta mini nogomet. Ne zvali se mi Hrvatima da nismo dobri i u mini nogometu. Tako se naša reprezentacija vratila sa mini eura kao viceprvak Europe. Dominirao je Igor Gusak, a pomoć mu zbog ozljede na terenu nije mogao pružiti Ivan Rančić, pa su tako u finalu izgubili upravo od Rumunja. Oni su daleko najčvršća ekipa, imaju najširi kadar i svaki igrač koji uđe sa klupe je podjednako dobar. A kod nas se desila ta situacija da se ozlijedio vratar koji nije bio toliki problem, ali već je problem bio taj što se Rančić ozlijedio, naš najbolji strijelac, i onda je to bio jedan hendikep za nas i to su oni iskoristili i na kraju nas pobjedili. Zabili su nam taj prvi gol zbog krivo kod nas postavljanja na korneru, znači iz prekida su nam zabili gol, a i tijekom utakmice su bili, fizički su bili ipak dominantniji, znači nekako su svježi izgledali na terenu. Bili su uvijek brži na lopti i pritiskali su stalno i očekivalo se kad će pasti samo taj pogodak. Tako smo našli barem neku utjehu nakon poraza velike nogometne reprezentacije, ili možda bolje reći nekoć velike nogometne reprezentacije. Dečki su nam osvijetlili obraz, pa onda nije ni čudno da se provlače kroz medije zadnjih nekoliko dana. Ja sam se iskreno sam iznenadio koliko se ljudi zainteresirali za tu reprezentaciju. Dođeš u hotel, vidiš da si dobio masu poruka, podrške od prijatelja, što od znanih, čak i od neznanih ljudi koji ti diljem Hrvatske šalju poruke. I kažem, svi mi volimo nogomet i tu našli smo se u tome, jednostavno volimo to i pogotovo čast igrati za hrvatsku reprezentaciju, pa u čemu god to bilo. I na kraju nije na odmet spomenuti. Svaka čast, dečki.